Što se tiče jučerašnje sjednice, prije ljeta imali smo zajedničku sjednicu Odbora za ravnopravnost spolova i Odbora za obitelj i mlade o pokušaju samoubojstava djece i mladih, odnosno o porastu pokušaja samoubojstava djece i mladih, s obzirom na doista poražavajuću statistiku, a koja se odnosi na to da je u prvih 5 mjeseci prošle godine bilo gotovo 300% više porasta pokušaja samoubojstava, i to poglavito djevojčica u razdoblju od 14 do 18 godina. Na toj istoj sjednici relevantni stručnjaci iznijeli su podatke da se sve više djece i mladih javlja s problemima koji se tiču pitanja njihovog identiteta u klinike. Oni su to dakle istaknuli kao važan problem. U tom smislu to je nešto o čemu doista treba ozbiljno i mjerodavno razgovarati i samo mogu izraziti žaljenje što zato jučer nismo imali priliku.